Poštovani gledaoci, nastavljamo dalje sa emisijom Subotom popodne. Naši naredni gosti u studiju su doktorka Jelena Đurđević, lekar specijalista transfuzijske medicine, zatim Dimitrije Đapić i njegova majka Milica Đapić. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Dimitrije, počet ćemo priču sa tobom. Ti trenutno imaš 12 godina i dolaziš nam iz Rače, tako? Da. Pre 2 godine, tačnije kada si imao 10 godina, oboleo si od non-Hodgkin limfoma. Da. Da čujemo nešto više o tome. Dakle, koje si tegobe imao, šta si najpre primetio i kako je to dalje teklo? Tegobe sam primetio ovako, povraćanje, znoj noću, bolove u stomaku. Posle smo otišli u Velikoj Plani, kod Velje Vuce. Oni su mi rekli da li hoćete ultrazvuk ili ovako pregled. Ja sam izabrala ultrazvuk, pa su pregledali mi tanka creva, sve su mi pregledali i na kraju su vidjeli da imam tumor i posle su me poslali non-Hodgkin tumor, pa su me poslali prvo u Raču, pa posle u bolnicu u Kragujevcu. I onda su posle sutra ujutru išao sam na ultrazvuk i posle na skener, ali posle nije imalo, kako da kažem, već pomoći u Kragujevcu, pa su me poslali u Beograd. I tamo sam ostao 6 meseci, primao sam hemoterapije i tako. Evo da pitamo i Milicu, dakle, nimalo lak period iza vas, kako ste vi kao porodica to doživjeli, kako se to sve dalje odvijalo? Kada smo saznali, moj suprug i ja, od strane doktora da boluje od te bolesti, nismo mogli da to prihvatimo sebi. Da je to tako, ali smo morali da se izborimo sa tim, da prihvatimo prvo to i da budemo uz naše dete kroz sam tok tog lečenja. I hvala Bogu, evo, on je danas zdrav, izlečen. Da, i hvala Bogu da je tako, pričat ćemo naravno i o tome. Dimitrije, kako bi ti sad opisao osjećaj kada si saznao za dijagnozu? Koliko si u tom momentu shvatio koliko je to ozbiljno, koliko si bio informisan nakon svega toga? Osjećao sam se užasno i strašno. Znači, kada sam to čuo, odmah sam krenuo i da zaplačem, koliko mi je bilo žao, koliko sam samo nisam pazio sve na sebe i nešto morali smo da prihvatimo da moramo da idemo za Kragujevac. Osjećam sam se i strašno i tužno, ali to je sve sada gotovo. I tako. Hvala Bogu da je to sada sve iza tebe. Kako je tekao dalji tok lečenja? Milici, vi možete isto da se uključite i da nam kažete kako je to tada sve izgledalo. Sam tok lečenja, on je imao 6 hemoterapija, 6 ciklusa. Prva hemoterapija je bila mnogo teška po njega. Teško je podneo u stvari. Posle prve hemoterapije prošlo je nekih 20-ak dana, on je primio drugu. Međutim, znate i sami, možda ste čuli o tome da se to teško podnosi, da se dešava i temperatura i povraćanje posle hemioterapija. Ali, hvala Bogu, on je to junački podneo i izdržao svih tih 6 ciklusa hemoterapije, koliko je trebalo da primim. Pričaj se ovom. Dimitrije, možeš i ti, dakle, iz svog ugla ipak da nam kažeš kako je bilo? U toku hemoterapije, kada sam zaspao, ja sam u snu, vidio sam kao da me doktor pušta kući u Raču. I kada sam se probudio, doktor je došao kod mene i rekao: "Đapiću, ideš kući." Ja nisam mogu da verujem da mi se to desilo, da je san bio stvaran. Da, ali privremeno, mislim, na kratko nas je pustio, 3-4 dana posle prve hemoterapije. I nakon toga, posle u stvari toga, smo se mi vratili na drugu, da primjenu terapiju. I tada, kad sam krenula primjeti drugu hemoterapiju, oni su rekli nama da ja moraju da mi ugrade centralni venski kateter. I tu, kada sam sve to mi ugradili, ja sam se osjećao malo strašno i malo ono, kako već, bilo mi mutno pred očima zato što zbog anestezije. Ali ipak sam još malo odspavao, video sam da mi nešto ovde kao, na primer, vidio sam da mi nešto ovde kao, da mi nešto unutra, tako. Ali posle, ne znam, ja mislim drugi, treći kontrole, oni su mi izvadili to, više ga nema. Da, kad se završilo lečenje. A koliko su tebi hemioterapije pomogle, da li možemo tako da kažemo? Pa, kako da objasnim, hemoterapije su pomogle jeste da tu bolest, da se očisti ta bolest i tako, a jedino samo kada sam kući, a onda posle osjećam temperaturu, povraćanje i to sve, onda to znači da je od hemoterapije, pošto su tu bakterije. Da, reakcije, što je i normalno. Dobro, svakako da vaš život posle svega toga više nije isti, ali šta je to što se promenilo u vašem životu u odnosu na život koji ste imali pre te strašne dijagnoze? Pa promenilo se mnogo toga. Shvatili smo šta je život. Treba se smejati, treba se radovati životu. Kad se, nažalost, neko nađe u takvoj situaciji, treba se boriti i treba... Svakako da nije lako, da naravno imamo i razumevanja za to, ali ono što ste, jel tako, otkrili, možemo i tako da kažemo, jeste preparat Sigma Vital. Da, i on je dosta pomogao. Da, čućemo nešto naravno i o tome sa vaše strane, ali pre toga moram da pitam doktorku Jelenu da nam kaže nešto o tome, dakle da uvedemo naše gledaoce u čitavu priču i da kažemo šta je preparat Sigma Vital i na koji način on pomaže. Sigma Vital je potpuno prirodni biljni preparat koji sadrži ekstrakt biljke Euphorbia dendroides. Ekstrakt pomenute biljke sadrži 19 jedinjenja koje imaju antikancerogena svojstva i baš zbog svojih dokazanih fizioloških svojstava i upravo se koristi i savjetuje se da se koristi kao pomoć u toku lečenja ovakvih bolesti, pre svega znači malignih bolesti, pre i posle završetka lečenja istih. Dimitrije se nama javio posle treće hemioterapije, kada još nije bilo poboljšanja i kada rezultati još nisu bili dobri, a njegov organizam već poprilično iscrpljen zbog pomenutih hemioterapija, počeo je sa redovnom upotrebom ovog proizvoda i nakon 3 meseca dobili smo fantastične rezultate, bolest je potpuno povukla, on je bio dečak mnogo jači, sa boljim imunitetom, sa opšteg fizičkog stanja bolje, a da ne pričam o tome da smo došli do, uz ovako jedan sinergistički efekat hemioterapije i Sigma Vitala, što je i dokazano da postoji, znači da postoji taj sinergizam međusobni, došli smo do potpunog izlečenja i oporavka. Moram naravno i vas da pitam koliko je Sigma Vital pomogao u procesu povlačenja bolesti. Dimitrije, hoćeš ti prvi da nam odgovoriš? Pa ovako, Sigma Vital mi je pomogao zato što kada je posle treće hemoterapije, kada sam imao ultrazvuk, povukla se ta bolest i osjećao sam se mnogo bolje, imao sam dobru krvnu sliku i tako. Milice, šta biste vi rekli? Eto, posle svega toga što je prošao, koliko je Sigma Vital uticao na to da on... Pa takođe i za imunitet njegov. Poboljšao se njegov imunitet. Šta bih rekla još? Pa jeste, da, to je višestruko dejstvo Sigma Vitala koje je naučno dokazano i opšte poznato. Znači, ne samo antikancerogeno ili antitumorsko, već i jedan uticaj na opšte stanje organizma s jedne strane, a sa druge strane upravo pomoć hemioterapiji, jer ako znamo da je danas najveći problem u lečenju ove bolesti rezistencija na hemioterapiju, znači vi u nekom trenutku primate hemioterapiju i prestane njeno dejstvo, Sigma Vital je u ovom slučaju potpomogla da se ta rezistencija ne desi, da hemioterapija ispuni svoj puni efekat i da dobijemo maksimalno, to je u ovom slučaju, ozdravljenje. Dobro, sada posle svega, šta biste vi poručili gledaocima KTV televizije koji su, eto, suočeni sa istom situacijom ili sličnom kao što ste i vi bili? Dimitrije, hoćeš ti da kažeš? Da preporučim. Pa preporučio bi gledaocima, ako imaju bolesnu decu, da uzmu Sigma Vital da bi im pomogao. Jer meni je pomogao u vezi dobre krvne slike, da se očistila ta bolest i sad se osjećam mnogo bolje, treniram u šarku i tako sve. Pitaću te još i o tome nešto. Šta biste vi rekli? Takođe, ja se nadovezujem da budu istrajni, hrabri, stvari te majke koje leče svoju decu, da se izbore sa tim do ozdravljenja i naravno da se koristi Sigma, jer je ona dosta pomogla, bar u slučaju mog sina. Dobro, Dimitrije, dakle, sada ono što je najvažnije, ti si dobra, evo rekao si da si počeo i košarku da treniraš, koje su još negde tvoje interesovanje i kako se ti sada osjećaš? Pa osjećam se sada bolje, eto, rekao sam, treniram sada košarku. Kako je u školi? Koji si sada razred? Sada sam 7. razred, sa mojim drugarima sam, posle tog dugog izlečenja nisam se dugo video sa njima, ali sad se osjećam mnogo dobro sa njima, mnogo puno bolje, slažemo se dobro i... Dakle, vratio si se, jel tako, normalnom i svakodnevnom životu, kao što si imao, jel tako, pre otkrivanja bolesti. Da. Doktorka, negde da zaključimo čitavu ovu priču, evo vi ste se već svakako nadovezali na sve ovo, ali da zaključimo prosto i da čujemo kakav je vaš komentar i na dijagnozu, a i na samo izlečenje. Jasno, pa ono na što bi ja stavila akcenat jeste da se obrati pažnja na ovakvu vrstu simptoma i uopšte ovu bolest, jer posle leukemije i tumora centralnog nervnog sistema limfomi su po treći po učestalosti malignitet koji se javlja u dečijem uzrastu. Ono što je najveći problem jeste što su simptomi nespecifični i mogu da budu jako prikriveni. Videli ste, Dimitrije imao noćno znojenje, neku mučninu, povraćanje, što bi moglo da ukaže na niz nekih bolesti da se onako zanemari. U svakom slučaju javiti se lekaru, jer što pre otkrivena dijagnoza daje više mogućnosti za lečenje, samim tim i izlečenje. I naravno preporučit ćemo tako Sigma Vital ukoliko se već nađu. Tako je, s obzirom da je potpuno biljni preparat, netoksičan, bezbedan za upotrebu, za njegovu upotrebu nema nikakvih kontraindikacija, savjetuje se i deci i odraslima, svakako preporučujemo da ko god ima problem da proba. Kako se do njega može doći? Pa mi imamo specifičan način rada. U Beogradu postoji lokal gde ljudi pozivom na telefon zakazuju konsultaciju. Uvek uz pregled medicinske dokumentacije obavimo razgovor sa pacijentima, njihovom porodicom i onda odlučujemo koji je to najbolji način za upotrebu. Pratimo taj neki tok lečenja, njihove rezultate i sve vreme smo uz male pacijente. A kao što ste već i nekoliko puta rekli, i tekako je važno da se na vreme jave lekaru i da se dijagnoza uspostavi što pre. Hvala vam mnogo na današnjem gostovanju, hvala vam što ste podelili nimalo laku priču za vas. Hvala vam, želim vam sve najbolje u narednom periodu. Hvala vam. Hvala vam najlepše na pozivu. Hvala.